uživati u prelijepim predjelima naše zemlje, napuniti oči čarobnim krajolicima, povezati cijelu zemlju, olakšati saobraćaj, poboljšati privredu, ekonomiju itd. Prednosti su i blagodati u kojima ćemo uživati kada izgradnja koridora 5C bude u potpunosti završena. Zbog toga se gradi i radi punom parom. Gradnja koridora 5C u Federaciji Bosne i Hercegovine započeta je 2001. godine. Mnogo godina se radilo, ali nedovoljno. U mnogim godinama gradnja je doživljavala stagnaciju, a onda, nakon toga, doživljava preokret. Nova vlada i premijer mijenjaju odnos prema ovom itekako značajnom projektu. Nakon što je u proljeće 2015. godine imenovan za premijera Federacije, Fadil Novalić je od početka govorio o gradnji autoputeva kao imperativu za domaću ekonomiju. I nije ostalo samo na riječima. Federacija Bosne i Hercegovine posljednjih godina postala je najveće gradilište u regiji. Vidjeli smo da stari način gradnje dionica po dionica traje jako dugo i onda smo se odlučili da istovremeno radimo više dionica. Radimo dakle sve aktivnosti koje su potrebne od projektovanja, zatvaranja financijske konstrukcije i angažiranja mnogo većeg broja preduzeća koja se bave s ovim. Mislim da smo u velikoj mjeri uspjeli, jer veliki su to i procesi od samog financiranja, izbora izvođača, eksproprijacije itd. itd. Ali evo mislim da sam ponosan na neki način što smo uspjeli u velikoj mjeri probuditi općenito i gospodarstvo federacije i što smo na neki način možda nositi svi nekih pozitivnih aktivnosti u federaciji. Gradi se od sjevera do juga. Aktivna su gradilišta Počitelj Zvirovići, Tarčin Ivan, Ponirak Vraca, Vranduk Ponirak, Nemila Vranduk i Poprikuše Nemila. Mi imamo sad nekih aktivnih 8 gradilišta od recimo područja općine Tešnja pa evo ovdje sve do ovoga čapinskog dijela Južne Hercegovine. Mi smo do sad izgradili nekih 140 km od koliko imamo 275 u federaciji. Trenutno smo sada u investiranju oko 1.300.000.000 maraka, s tim da imamo planove i već smo u velikoj fazi, znači pripreme projekata i same njihove dodjele. Na cijelom koridoru stotine su različitih objekata. Zbog svakog od njih i autoput vrijedi više. Ali među njima se neki izdvajaju svojom gordošću poput Mosta Počitelj koji fascinira svojom visinom i rasponom. Mi se ovdje nalazimo na jednoj monumentalnoj građevini. Mi možemo komotno reći da ovog momenta u Europi nema tako veliki i značajni infrastrukturni projekata kad je u pitanju infrastruktura put, jer su drugi to već izgradili. A Bosna, kao što vidite, vrlo, vrlo neugodna, najviše liči na Alpe. Dakle, ovo je najviše gradnja na Alpe. Već odavno ne gradimo autoput koji je dakle bio znatno jednostavniji između Visokog i Kaknjaje. Mi smo već odavno znači, ušli u vrlo neprohodne, vrlo problematične predjele. Evo ovaj most ima 900 metara, visok je 100 metara, predstavlja pravo arhitektonsko čudo. Osim Mosta Počitelj svojom monumentalnošću i kompleksnošću izdvaja se i tunel Prenj. Najzahtjevniji nekako građevinski poduhvat će biti dodjela, odnosno izvođenje radova u tunelu Prenj. I uvjereni smo da će se dodijeliti taj tender do polovice iduće godine i u međuvremenu sve ove dionice koje su ipak znatno sitnije u odnosu na tunel Prenj će se završiti i opet to znači mi čvrsto stojimo i po sadašnjoj dinamici negdje kraj 2028. da ćemo imati koridor u potpunosti izgrađen. Tereni nisu uvijek pristupačni. Samo osmisliti plan gradnje bilo je zahtjevno, još je zahtjevnije raditi, a radi se. I to veoma dobro. Ovdje se nalazimo na jednoj od najzahtjevnijim, evo to je dionicama, to je silazak kod Zvirovića prema mostu Počitelj. I vidite koliki, kako puno miliona kubika treba u ovom nepristupačnom prostoru, kako puno mostova i kakvi su to zahvati. U tom smislu htjeli bismo čak i izraz divljenje i zahvalnost ovim graditeljima koji ovakvim uvjetima grade put kojim ćemo u nekoj budućnosti proći za jednu minutu ili nešto malo duže, a vidite koliko godina i kako veliki trud treba da se to sagradi. I sjever Federacije je veliko gradilište. Radovi na 4 dionice na kojima se gradi na sjeveru trebaju biti završeni do 2024. godine, a građani će time dobiti novih 20 funkcionalnih kilometara autoputa. Autoput na koridoru 5C koji prolazi kroz Federaciju spada u red najkompleksnijih projekata, ali i najfascinantnijih puteva u Europi.
On, prolazeći pored nevjerovatnih krajolika i rijeka, uz klisure, preko planina i kroz njih, pored prirodnih i historijskih spomenika, daje potpuno novu dimenziju ljepotama Bosne i Hercegovine i pogled na njih iz perspektive koja ostavlja bez daha, a samu vožnju čini opuštajućom i definiše je kao uživanje. Autoput tako postaje mnogo više od ceste. On nas čini ponosnim. A ekonomski i privredni benefiti su nemjerljivi. Mi smo definitivno računali uticaj raznih naših aktivnosti privrednih na brutodruštveni proizvod federacije. Definitivno infrastruktura ima najveći. Poslije toga ima energetika, ali mnogo veći ima infrastruktura zato što je sve naše, jel, od betona, željeza, radne snage, sve je praktično domaći proizvod, tako da to podupire bruto društveni proizvod u federaciji. I mi smo izračunali da u neke naredne 4 godine investiranje je već predugovoreno, praktično obezbijeđen novac, 4,5 milijarde se uloži i to će imati efekat rasta u 4 godine 30% bruto društvenog proizvoda. To će biti najveći 4-godišnji rast u federaciji od kako je ona osnovana. Izgradnja koridora 5C je projekt zbog kog cijela federacija vrijedi više, zbog svega što će biti i što ćemo imati, ali i zbog saznanja da ljudi u Bosni i Hercegovini znaju, umiju i mogu graditi i raditi djela koja mogu parirati svjetskim. Ja sam dvostruko zadivljen. Nekako mi je jako lijepo vidjeti da su naši ljudi ovladali ovako složenim projektima s jedne strane. I s druge strane, vjerujte, kad pogledam svrhu ovog što radimo, koridor 5C, on je, dakle, komunikacijski faktor u Bosni i Hercegovini. Znači, povećavamo mogućnost komunikacije, povećavamo mogućnost privredne, povećavamo mogućnost razvoja onoga svega što je uz koridor, a i prema tome razvoja cijele Bosne i Hercegovine. To je najuticajniji faktor na našu ekonomiju u narednih 6 do 7 godina. Urađeno je mnogo, još je toga ostalo, ali jednom započeto će se i završiti. I plodove toga ubirat ćemo svi, svjesni činjenice da ćemo i mi, ali i sve buduće generacije, moći vidjeti i doživjeti sve blagodati ovako važnih projekata. A onima što dolaze bit će dobar primjer da po uzoru ne do sada urađeno nastave na dobrim temeljima i utabanim stazama praviti još veća čuda, zbog kojih ćemo biti ponosni svi, zbog kojih će federacija i cijela naša domovina biti još ljepša.